Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. I to bi bilo sve u ovom forumu. Vidimo se ponovo o 22 sata i 30 minuta. Prijetno. A u nastavku pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. To bi bilo sve u forumu. Ja sam Marija Podlesnik, želim vam prijetno večer. Forumu. Vidimo se ponovo o 22 sata i 30 minuta. Prijetno. Ja sam Marija Podlesnik, želim vam prijetno večer. A u nastavku pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. To bi bilo sve u forumu. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. To bi bilo sve u ovom forumu.